Đorđe Matić. Niotkuda s ljubavlju. Prvi dio. Krajnji peron na kojem iz razduženog zadnjeg tamno-zelenog vagona raste trava i stračnica usred grada, to je prvo na što pomislim. Pogled mi bježi pored tih vagona i vidim panoramu. Ispružio se grad nisko, raštrkano, nejednakim visinama zgrada i staklenim, okruglim, sjajnim tornjem usred svega, ponad svega. Lijevo i desno od staklene kule grad se razvija, polegao prema jugu. Najljepši je kad ga gledam iz te točke. Lijevo staro naselje, desno drugo, pa dalje niže prema rijeci i kako drugo preko rijeke do sela nekad sirotinskih i beskraja Turopoljskog. Kad mi fali, to mi fali, taj pogled. I da mislim, i kad mislim na ono tamo, to je prvo čega se sjetim. Sve je otvoreno i bistro, sve je plavetnost i beskrajne mogućnosti. Završava grad, a u dnu vidika, u izmaglicama i u suncu otvara se nešto opet drugo, druga sloboda, na jug. To ti je, moj Mrđane, moj Krsmane, Žiko i Bane, vi i drugo neko staro pleme, vi i ostali Sorabi, Bosnijaki, Hungri, Bugri i Mačedonci, Hercegovci, Crnogorci, vi koji teško da ćete to ikad shvatiti. Dobri ste vi meni i komotno mi je s vama. Ljepše nego s mojima, lakše nego s onima što smo iz istoga grada, a ne poznajemo se. A ja sjedim tu među vama i pijemo zajedno, i smijemo se zajedno, i psujemo, i lažemo zajedno, i uljepšavamo, i nagrađujemo, i nagrđujemo, ali ostajem sam među vama. Moji ste, govorimo slično, isto, a različito. I muzika nam je drugačija kad govorimo, i misao. I strani ste mi nekad više od onih što nas okružuju. Ja sam svejedno vaš, htjeli ili ne htjeli. I trebam vas. Treba mi vaša riječ. Naša riječ. Makar govorili koješta, a najviše govorite koješta i mlatite poludovršene misli. Na Campo de Fiori, ispod biste Giordana Bruna, gledao sam bandu sredovječnih i bezubih patera familijasa kako pored daske za peglanje, raskrečene na tržnici, kutijama šibica i novčanicom od 50.000 obrađuju žrtvu. Njih se petorica svađaju, natežu i guraju u savršeno uvježbanom dogovoru. Glumci, prvaci ulične komedije dell'arte, sve da oderu u ovcu, lako. Koja bi da uzme malo para na brzinu? Vidio sam da je u guranju onaj izmaknuo kuglicu od zgužvane aluminijske folije i zinuo da kažem, a Džani me uhvatio za podlakticu i kroz zube ispod glasa izbacio jetko, džio, laša perdere. Lopoj, o, naši cigani šibicari, vi prinčevi za ove Rimljane zlih lica, redom obiteljskih ljudi što žive od prevarantske predstave svaki dan, seleći pjaca do pjace, pijaca do pijace. 400 tržnica ima Rim, ja sam ih prošao sve. Bijelim Fiatovim kombijem koji je vozio ludi Džani, umirovljen prije vremena iz antiterorističkog odreda. Manijakalni bivši policajac koji je hvatao brigate Rose 20 godina ranije. A kad su ga bacili u penziju, od otpremnine kupio taj kombi u kojem su se rušile i kotrljale kartonske kutije s jeftinim cipelama, što smo ih još jedan od naših zvani knez i ja uvaljivali kućanicama i sirotinji, narkomanima s djetetom u ruci i nekom prosjeku koji je pijan i lud jedva skinuo cipele i navukao nove, premale ribarske čizme što ih je kupio od nas maločas. A u ruci mu je bila gvalja para u velikim apoenima, kao da je gazda trgovine. Onda je beskućnik u gumenim zelenim čizmama opsovao jer ih nije mogao naoći. Meni je došlo da mu rečem, kume, otkud ti je ovdje? Što je ovo sve i kako ti tu? Ko te šalje, propalu ti mater zemljače, tebi i tvojim sramnim parama i propasti i zelenim čizmama ribarskim što ih ne možeš naući na prljavu nogu.
Srce mi, grad u groblju, grad u Rimu, bušilo je, činilo mi se da će me progutati živa, ono stijenje i kamenje mrtvo, kapiteli i mramor, i kameni stupovi, i kamene stepenice uglačane, spomenici i biste. Ja sam morao otići, kao što ste i svi vi, i svaki je dopao negdje. Evo ja sam dopao tu, na jug, tu sam. I samo to za sad znam. Mjesto gdje se živi u sjeni jednog golemog groblja, gdje svaki spomenik, svaka palača, svaki izvajani kamen i svjetla smeđa i žuta fasada od terakote, sve je kao golema grobnica nad čovjekom, skup serijski povezanih nadgrobnih spomenika. Strah se sad množi, onako kako se javlja neka dublja pamet da, za razliku od ovih ljudi ovdje, ti dolaziš iz kraja gdje je čovjek donedavno bio gospodar u svojoj kući, na mjestu na kome se živjelo svakako, ali uvijek sa znanjem da je ta kuća tvoja, da su je tvoji pravili i htjeli ti je ostaviti u amanet. Time je pokora dolazaka u mračno mjesto koje je kao leš koji još ne zna da se raspada, još teža, još teže ponižava. Ali ta je pokora činila i da djetinje čisto svim onim sačuvanim, najboljim i najgorim što si donio, makar ponekad digneš glavu u gubitničkom ponosu, makar gledajući unazad, čak i dok si se sramio sadašnjosti svoje zemlje, rasparčene i ubijene u tom trenu, gdje su ti braća ginula od braće. Ovdje si, ako igdje, osjetio prvi put to nešto u sebi. Pripadnost. A koji god da si bio, znao si sa sigurnošću samo jedno. Da ste ti i ovi Latini oko tebe zauvijek dva svijeta. I da se ta dva svijeta nikada neće taći. A kamo li reći nešto jedan drugome iskreno i čisto? Meni su dali pogrešno ime. Kako je to ime tamo gdje sam se rodio? Što su mislili? Ne znam. Ali otkad znam za sebe, znam tišine i neku smućnost, moju i njihovu, i odraslih, i djece koja nisu ništa znala još ni o čemu, osim onoga što je jedino važno. Pa su mi ime izgovarali toplo i čisto. Ponavljao sam ga otkad sam sama sebe spoznao i vlastito ime bilo mi je strano, sramno, nepoznato. Ja sam ga čuo kao eho, kao nešto što dva put odzvanja. Prvi put dok ga izgovaram i neki zvuk koji se odmah u zraku dvostruči, kao jeka za jekom i vraća mi se nepoznati još više stran. Pamtim taj zvuk uvijek. I drugi zvuk, kad bi mi ime izgovarali drugi, dozivajući me. Kad se zaustavim kod svoga rođenog imena, ja se sjetim Maše Cohen. Maša Cohen nije patila od nostalgije i nije mnogo pričala o mjestu koje je ostavila za sobom. Jedino što je ponijela ovamo na sjever i što je uspjela sačuvati u sebi jesu pjesme. Njih, kao i svoju prošlost, nosi skrivene od drugih. Upremoći buto nebo visoko, upremoći buto nebo visoko. Pjeva prvo povremeno pa sve više, a naročito dok čisti u visokoj i uskoj gospodskoj kući u Kraljevskom kanalu. Kad završi s čišćenjem i vrati vlažne krpe i kante u ostavu pod strmim stepenikom, staje odmah s pjevanjem i vraća se u sebe, u svakodnevicu i lice koje nosi prema svijetu. Svetle zvezde igraju. Vidim je, kreće duž kanala, onda preko malog mosta na Prinčevski kanal, pa dalje uz Lejdensku ulicu duž vode, redovi tamnih visokih amsterdamskih kuća. Prilagoditi se.
samo se sjajno vješto prilagoditi. To je donosilo mir. I lagati. Kad uđe u drevni, davno uhodan i smiren, 400 godina vježban i usavršavan ritual ovih ljudi, nervi joj se smire i Maša, koja je u godinu danas vladala njihov nepredvidljivi jezik i njegovu tešku muziku, osjeti naglu sigurnost od naročite vrste. Promatrajući tako neposrednu okolinu, sobu u kojoj sjedi, promatrajući na kraju i sebe tako kao sa strane, osjeća kako se povećava neobičan prostor između nje i ljudi koji su svakom rečenicom pokazivali kako su međusobno jednako odvojeni i u isti mah povezani nečim jakim, nečim što njoj, koliko god se trudila, trajno izmiče. Jednoga dana zvao je neki čovjek i pitao hoće li kod njega raditi. Čula je po glasu da je starac i da je stranac. Ime je rekao, nije ga dobro čula. Dogovorili su se brzo. Čišćenje jednom u 2 tjedna i namirnice kad zatreba. Našla je usku zgradu kod zapadnog parka i masivna vrata na kojima je drvena ploča u sredini dijelila 2 pravokutna vitraža. Prednju staje onizak, vrlo mršav čovjek, velike lubanje na sitnom tijelu, gotovo ćelav. Kratki starinski brčići, kako je ovdje više ne nosi gotovo nitko. Najneobičnije su oči. Crne, sitne, ugljene, ukošene kao tatarske. Uvodi u kuću i penju se preuskim stepenicama na kat. Malo predsoblje vodi u kuhinju u kojoj prolaz ne širi od metra. Tu se taj čovjek ne zaustavlja. On je produžio kroz kuhinju i kroz još jedna vrata što su vodila u tamnu prostoriju. Maša se osvrće i vidi da je sobica od poda do plafona ispunjena policama s knjigama i papirima, redom s tvrdim, platnenim hrptovima starih izdanja. Ona uzima krpu da prebriše knjige i vidi u polumraku da su sve na ruskoj ćirilici. Starac ulazi napokon s ohlađenim čajem. Spušta ga na stolić i sjeda u fotelju. Sjednite, Maša, da popijemo malo čaja. Pala je bila gusta zimska rimska noć. Neki su ljudi igrali karte. Doveli su me svojoj kući, ne znajući što bi sa mnom. Puštaju me tako da sjedim. Nerviram ih, osjećam, ali sam im podnošljiv. Ne igram karte, sjedim, šutim, nitko me ništa ne pita. Televizija je upaljena, nitko ju ne gleda. Oni govore svi u isti čas, a kad jedan zašuti, zašute i ostali kao na znak. Okreću se k ekranu na neke riječi. S vrha Kremlja spušta se crvena zastava, posljednji put. Zastava je padala na trajno sablasnim Kremljom. No ovaj put on je djelovao nekako slab, manje strašan, kao tužni div koji je umorno sjeo. I meni je došlo žao. Meni koji sam zajedno sa strahom čitave svoje zemlje od trajne prijetnje s istoka rastao i nosio iznutra naslijeđenu, stvarnu, sasvim nesvjesnu opasnost koja je jenjavala i pojačavala se, ali čiji je hladni dah uvijek ostajao negdje u blizini. Polovica se svijeta radovala, polovica u koju smo gledali dugo kao svjetlost koja nikada ne prestaje. Ja još nisam znao, ali od toga trenutka više nijedan svijet nije bio ni isti, ni moj. I svaki će, koliko god da dobro ili loše, blisko ili daleko spram njega, osjećao svaki će novi svijet nadalje biti samo nesigurna mogućnost u nemogućnosti. A budući da više nema onoga maloga svijeta između svjetova, između dviju polovica, onoga otoka koji je ničiji i samo svoj, onda će i svaki novi biti samo nemogućnost ponovnog pripadanja. Neopaženo život drugdje dobiva nevidljivu navlaku preko stvari, preko zraka, kuća i gdje god pogled odleti, dobiva navlaku neveselu i smetajuću. Neki premaz po nebu što je činio čovjeka nervoznim i zakočenim.
Sve je nejasno i neobjašnjivo. Teško se diše, gleda. I ruke su mi se stanjile u zapešćima, a prsti zeru udebljali. Ukrcali smo kamion stvari na nekoj adresi iz ispražnjenog ureda, sjeli na stepenice ispred zgrade i zapalili po cigaretu. Gledao sam u svoje dlanove. Moje ruke i prsti, kojih sam se godinama sramio jer su bili kao ženski, a poslije su ih dvije ili tri voljele. Voljele su moje ruke i onda kad nisu ni lice ni tijelo. Sad mi se ruke tresu od nošenja namještaja. Matri, kad bude još, zovem te. Znaju što mogu. Znaju što sam naučio nositi i iznositi dok smo zajedno praznili i punili kombi s cipelama. Ugasili smo cigarete, razdijelili pare pola-pola, rukovali se. To je bila trgovina iz nevolje, a ne obijesna ili od koristi. Spremio sam novac u džep, podigao glavu i preko knježevog ramena vidio Mašu. Hodala je 20 metara od nas, okrenuta leđima, ali sam je prepoznao. Ne bih je mogao zamijeniti. Odgurnuo sam kneza, zatečao se, vikao sam... Maša! Maša! Nije se okrenula. Morao sam je sustići, uhvatiti je za rame. Maša? Nije joj čak ni bila slična. Isprike nepoznatoj. Nelagoda pred knezom. Tate Maša, baš kadno sjebao. Ništa me nije ispitivao. Popušili smo još po jednu i dok smo dijelili dim na ulici, vidio sam da mu se muški, balkanski, dopada moja patnja. Nju patnju razumije. Razišli smo se. Tako je krenulo. Ona dolazi, ni ne čisti više. Vi ste Rus? Nisam. Ja sam Gruzin i Jermenin i Rus. Ja sam sve to. Starac je dočekuje s čajem i uči je pjesme svoga svijeta. Mnogo ih je. Sve su od malo akorda, 3 ili 4, većinom u molu. I sve duboke kao bezdan. Pjesme nepredvidljivih riječi i razrješenja u strofama. S riječima koje kad ih Maša shvati, diraju je kao ni jedne pjesme, brojne kao zvijezde, široke kao starčeva zemlja. Bez pjesme, bez pjevanja više nema. Bez pjesme nema ničega. Pitali su je 100 puta je li Ruskinja. Ona ponavlja da nije. Nekoliko je puta rekla da jest. Maša. Maša. Maša, Maša, Mašenjka, Maša, Maša. Pruža ruku prema ogledalu kao da se rukuje. Izgovara, ponavlja, kao da isprobava novu pjesmu. Osluškuje zvuk, sluša svoj glas. Uči da poznaje svoj novi glas. Iskrivi lice i usitni oči kako je vidjela kod starih Ruskinja. I razlači po njihovu. Maša. Mašenjka. Ovima ovdje što su nas primili i onako je sve jedno. Tako misli Maša. Grize usnu i oči joj se stišću. Skrivaju leden i ljut pogled. Ali prvo ćemo šutjeti, reče sebi. S drugog kraja kontinenta, gotovo isti čas, i ja sam sebi zabranio pjevati. Sve ono što sam ponio sa sobom. Samo tu i tamo, kad se više ne može, jednom u dugo vremena pjevam i osluškujem u sebi ostatke nota, melodiju i riječi čitav dan da me drži, da se ne srušim, da izdržim kad se više ne može. Inače šutim i ja na svome kraju Europe.
šuti mi duša. A i onako nemam s kime govoriti. Maša i ja dozivamo se tišinom. Ja sam morao na sjever, tamo gdje se ništa ne događa. Od tamo da se sjećam, da ne tražim po Rimu Mašu Cohen. Nje ovdje nema. Udvoje da se sjećam, jer sjećanje, to je Maša Cohen. I tako je dobro poznajem da znam gdje ću je pronaći. Kako? Ne znam. Ali znam da moram. Otkud i odakle krenuti s njom ili bez nje? Ne znam. Matri, prešio sam polem za Nemačku. Hoćeš sa mnom? Hm? Koji ćeš, bravo? Palimo iduće nedelje. Kupi prnje. E, ali treba gore da uradimo jednu šljaku. E, nisam ti ja za te poslove, druži. Pa znam, bre, ložim te. Imam ja jedan posao. Ali sve ti me ložiš. Ne, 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 vidi. Što ti prvo pada na pamet ako ti kažem Amsterdam? Bre, pa to je bar lako. Bez veze. Vidiš, mene podsjeća na nešto drugo. A zna, rekao si za onu tvoju ribu. Kad si bio klinac. Da, da, ali ne to. Vidiš, tamo se čuva jedna naša knjiga. Važna knjiga. Evo, točno sam znao. Ili su pičke, ili su knjige. Nema treće. Dobro, gledaj, to je naša knjiga. Stara, starinska, vrijedna. Dobro, i? To je napisao naš čovjek davno. I nije mogao nigdje objaviti nego tamo. Pazi kolika je to daljina. On iz Dalmacije, veliki tip. Napisao nešto o nama svima. On to zove Iliri. Ali o nama se radi, knezo, nama. A pogledaj gdje je završilo. To je... Što baš tamo? Pa bio je rat. A šta je drugo moglo da bude? Ne, ne, ovo su ratovali Englezi i Holanđani. Mm-hmm. On je htio to štampati tamo. Imao je prijatelja gore, učitelja. Ali zbog tog rata... On je napravio prvi naš atlas, geografske, astronomske karte. Sve što znao nama, što je istražio, po svemu što nam se dogodilo. Htio je staviti u tu jednu knjigu. Jel me pratiš? Da, da, samo pičujem. Pokazao i razlike. Sve što dijeli naše ljude, slavenske od latinskih, nas od njih, ta se razlika već tada vidjela. Ovo smo mi, što ovako govorimo, i tu smo gdje jesmo. A zašto je tako, to je on pokazao i nas, zašto smo ovakvi i zašto su ove latinske pičke od ljudi oko nas takvi kakvi jesu. Svaćaš me? Čitavu našu prošlost i tvoju i moju. Ma gde bre moj, ajde. Sve je to nakon godina i godina stalo u tu jednu knjigu, u taj njegov De regno Dalmatije et Croatije libri sex. Sao sam to u zadnju reč ukopirao. Ona nema šta da radi tamo. Ko? Ta tvoja knjiga? Ma nije samo moja, ona je od sviju nas i tvoja. Dobro, ajde i moja, ajde. Kad si navalio. A koliko vredi to kad odradimo, a? I na koliko delova? Ne procjenjuje. Voleo bi kad bi ti mogao objasniti. Pa ne možeš, dosadno mi je. Ajde, pljuni cifru. Suviše je vrijedna. Nema što tražiti ta knjiga tamo. Dobro, i ti hoćeš da odeš tamo i onda šta? Da je vratim, kao i Mašu. Ma kako bre, on tvoju ribu. Dobro, nema veze. Čekaj, jebeš sad to sve. Ajde, ti bi znači da odemo tamo, da uđemo u tu biblioteku, gde već to drže i onda šta? Da čopiš knjigu, jel? Dobro. Da uzmemo i da naplatimo, jel? A ako vredi tebi, vredi će meni. Izašli smo sa penina, ostavili ih. Hvala dragom Bogu, napokon za sobom. Nakon dvije pune godine u kojima se nismo pomakli. Sad smo šibali bez zaustavljanja starim zakrpljenim Fiatom što se dimio i grmio kao da je jači od sebe. A mi smo žurili kao da moramo nadoknaditi propušteno. Psi pušteni s lanca, zatvorenici odbjegli što im je dvije godine grad bio jedini krug kretanja, a državna granica bilo koja osim one prema našoj nekadašnjoj zemlji, kao san. Prošli smo Austriju i pola Njemačke kao da je ništa. Vozio je knez bez prekida, paleći samo cigarete na platni upaljača iz starog Fijata i natezao vodu iz boce, ne skidajući pogled s bijelih linija na tamno sivom putu.
Stajao bi samo da pišam i da na benzinskim pumpama popijemo neke prevelike gorke i vodene kave i pojedemo nešto. Zaustavili smo se tek u Bonu. E, da svratimo kod jedne naše babe, kod nje uvijek ima mesta. A znaš kako će da nas primi? E, sad ćeš da vidiš. Stara žena dočekala nas i hladno, ali nas je ipak pustila unutra. Kako sam ušao u veliku dnevnu sobu, shvatio sam na koji je posao mislio knez. Zidovi ispunjeni slikama. Neke sam prepoznao odmah, za druge sam gledao potpise na platnima. Kako znaš babu? Ma, jedan naš ortak je nešto uradio jednom, pa ako neko njegov bude trebao, baba ima da mu obezbedi ručak, smeštaj. A koju od ovih ćemo da popalimo? Jebate koliko ih ima. Njemačka je smrad užeglog ulja u uparenim restoranima benzinskih stanica i pepeljasta natekla naborana isprana lica umornog personala pod bijelim neonskim svjetlom noću. Njemačka je mučnina u želucu na anonimnim cestama po nepoznatim bezimenim selima u brdima izvan autoputova. Pred jutro smo prešli granicu. Zemlja ravna. Zemlja Nizozemska. Nederland. The Netherlands. Holland. Belanda. Los Países Bajos. Di Nederlande. Paesi Basi. Meni Holandija. Ušli smo duboko u ravnu zemlju. Nazire se neki veći grad u daljini. Kako ću ovakav predmašu? Nije važno što ne znam ni kako ni gdje da je tražim. Ali to je lako. Ne mogu ovakav prednju. Ona me zapamtila kao obećanje. Kao nekoga tko će nešto učiniti od sebe. A vidi me sad. Našta sličim ovakav. A može biti da se ona promijenila u međuvremenu nešto što neću poznati više. I što je postalo od nje? Ove dvije godine izvrnule su me kao oderanu kožu životinsku. Može li biti, pomislio sam, da ni ona nije više ta koja je bila. Nikada mi to do ovog trena nije palo na pamet. Ne. Ne može to biti. S čim da izađem pred nju ovakav? Šta sam napravio? Jesam li postao išta? Ja sam onaj koji se mora promijeniti. I dok ne zaslužim, neću pred Mašu. Tek kad bude nešto od mene, ako bude, naći ću je. Ako nas proviđenje ne spoji ranije, ta i takozvana sudbina. Nisam znao da će trebati toliko. U današnjoj emisiji slušali ste prvi dio romana Niotkuda s ljubavlju, Đorđa Matića. Za radio adaptirala Ivana Gudelj. Urednica Nives Madunić-Barišić. Igrali su Iva Visković, Dušan Gojić, Bojan Navojec i Enes Vejzović. Glazbeni dramaturg i izvođač na klaviru i harmonici Maro Market. Tonmajstorica Marija Pečnik-Kvesić. Redateljica Silva Čapin. Hrvatska radio televizija. Dramski program Hrvatskoga radija 2023.